Ma svjesni smo svi duboko toga koliko nepovjerenje vlada. Ne više samo između tri naroda koja žive u Bosni i Hercegovini. Vlada veliko nepovjerenje unutar svakog naroda. Niko nikom više ne vjeruje. Pa nažalost došlo se do toga da je nepovjerenje zavladalo i unutar obitelji. Više ne vjeruje muž, ženi, žena, mužu, djeca, roditeljima, roditelji, djeci. Niko nikom više u ovo društvo ne vjeruje. E pa da bi društvo moglo ići naprijed, potrebna je jedna razina minimuma povjerenja. Da možemo vjerovati jedni drugim. Da me neće onaj kome sam nešto povjerio, čim okrenem leđa iznevjeriti ili prevariti. A to je postala svakodnevnica u ovom društvu. Od toga da se već ljudi boje biti žirati za kredite. Od toga da više niko ne vjeruje nama političarima i sebe stavljamo kredite. Ni meni više ne vjeruju kao političari. Zašto? Zato što smo mi političari toliko puta iznevjerili ovaj narod da nam više ne mogu vjerovati.